I noci iz času načas možljivi dišći i zapori kotri še budu premestat za siveru na juh prezdenj še vijašnji, ta možljivi dluhši slunečni periodi. U Banatu buze uslovija za kratko tirvaci dišć. Ranša temperatura od 12 po 15, a najviša dnjova od 23 po 26 stupnji. Na pijatok buze slunečno, zo švižim ranom, a prezdenj se u odnošenju na štvartok. Dnjova temperatura buze od 25 po 28 stupnji. Na sobotu slunečno i za 2 do 3 stupnji se pljejše jak pijatok. Na njezelju se občekuje kus prijemnjejša temperatura zo s prehodnim pohmarenjom, mestami zo s lokalnima zaporami. Perši tri dnji idu coho tižnje, bude slunečno i znova cepljejše.